Jeste li znali da je dječak iz priče Dječak i sladoled sa našeg YouTube kanala odabrao običan sladoled kako bi ostavio napojnicu konobarici? Da li ste znali da je napojnica koju je dječak ostavio bila 15 centi, što je u to vrijeme bilo značajno? Znate li da priča o dječaku i sladoledu nosi važnu poruku o nesebičnosti i ljubaznosti? Možda niste znali da su male geste ljubaznosti često najvrijednije i najduže pamćene. Posjetite YouTube kanal zanimljivosti.net i web portal zanimljivosti.net za još inspirativnih priča koje će vas potaknuti na razmišljanje.